Pozdrav, ja sam inspektor Antonio. Danas na pregledu imamo Peugeot 3008 1.6 HDI iz 2015. godine sa prijeđenih 127.000 km. Vozilo nam dolazi u style paketu oprave. Od važnije opreme izdvojio bih prednja LED dnevna svjetla te svjetla za maglu. Vozilo nam dolazi na aluminijskim naplacima. Imamo krom retrovizore. Tonirana su nam stražnja stakla. Jedno manje oštećenje na stražnjem braniku, stražnja LED svjetla te stražni parking senzori. Vozilo smo također provjerili sa našim uređajem za mjerenje debljine laka. Imamo ovdje jedno srednje oštećenje stražnje lampe i stražnjeg blatobrana. Također da se vidi, znači nemamo nikakvih lim lak radova na vozilu. Ostatak karoserije uredno. Sada ćemo prijeći na unutrašnjost vozila. Unutrašnjost jako dobro očuvana. Vozačevo sjedalo podesivo po visini. Sva četiri podizača stakla su nam na struju, te su retrovizori također električno podesivi. Imamo kožni upravljač sa tempomatom koji se nalazi ovdje ispod. Vozilo smo također provjerili diagnostički. Nema bitnih grešaka. Na kontrolnoj ploči ne svijetla nikakve greške, osim senzora za tlak u gumama. Imamo, znači, automatski klima uređaj, te također komande za radio. Evo ga, sve radi, sve u redu, električna parkirna kočnica, modovi vožnje, te imamo panoramski krov koji možemo zatvoriti. Sve funkcionira. To. Što se tiče stražnjeg dijela unutrašnjosti, također je sve uredno, servisno servisnu knjižicu, vozilo je održavano isključivo u ovlaštenom servisu u Hrvatskoj. Imamo središnji naslon za ruku sa cup holderima. U prtljažniku ništa nije potrgano, sve u redu. Petlopna stražnja sjedala, dvostruki pod i sjedalo dolazi sa pripadajućim kompaktnim rezervnim kotačom, dizelicom i alatom. Odličan obiteljski gradski auto, izuzetno pouzdanog motora i male potrošnje. Vozilo je dostupno na Neostop platformi, te ga možete rezervirati putem Neostop aplikacije. Uz probnu vožnju dobivate i pomoć Neo inspektora, koji će vam pomoći u odabiru baš ovog vozila. Vozilo dolazi uz 6-mjesečno Neostop jamstvo.